Za hotele Maestral stigla 24 pisma namjere. Ekskluzivno doznajmo kako se ponovno prijavio Češki fond kojeg je CERP odbio u 7. krugu. U gradu dva kruzera napravila kaos. Najvećim krivcima proglašeni taksisti i autobusi, Franković najavio ukidanje taksi mjesta. Stanovnicima Ploča prekipjelo. Od manjka mjesta za parking do devastiranog igrališta poviše gimnazije i neodržavanog parka koji se nalazi u A zoni. Problema mnogo, a rješenja malo. Dobar dan, pratite Dnevnik. Na 8. natječaj za privatizaciju hotela Maestral pristigla su 24 pisma namjere. Informaciju nam je službeno potvrdio i predsjednik uprave hotela Maestral Julio Srgota. Iako su se mnogi potrudili da do toga ne dođe, ekskluzivno doznajmo kako se Češki fond ponovno prijavio. Službenu listu tko se još uz njih javio, CERP će poslati za nekoliko dana. Svakako bit će zanimljivo pratiti rasplet oko privatizacije ove hotelske kuće. U gradu jutros doslovno prometni kolaps. Gužve su izazvane gostima s dvaju kruzera koji su jutros uplovili u Grušku luku. Kako bi smanjio kaos, gradonačelnik Mato Franković najavio je rigorozne poteze. Za doći od Iline Glavice do Pila ili Ploča, vozačima je jutros trebalo više od 20 minuta. Gužve su ove godine počele u travnju. Iako su u gradu plovila samo dva kruzera, na prometnicama je vladao kaos. Jasno je da se očito nije onda odradio onaj dio posla organizacije autobusa, puštanja periodičnog. Sutra ćemo odmah razgovarati sa lučkom upravom čija je dužnost bila to napraviti, zašto to nisu napravili. Uz turističke autobuse, glavnim krivcima za gužve proglašeni su taksisti, koji ne kriju svoju krivicu. Apsolutno da smo jedni od krivaca, jer nas u Dubrovniku ima oko 250. Mene je zaista strah i promisli što će se dogoditi ovu sezonu, ako se zaista ovako loš zakon izglasa u saborskoj proceduri i zaživi na način da svako može doći raditi u bilo kojem trenutku u bilo koje mjesto u Republici Hrvatskoj. Iz gradske uprave na jučerašnjem sastanku u susret sezoni najavili su i mogućnost ukidanja velikog broja taksi stajališta. Budućnost nam donosi činjenica da će se sve manje tražiti fiksna taksi stajališta. Očekuje se od taksija da će kružiti po gradu, da će naravno vršiti i obavljati svoju uslugu, a da će narudžbe dobivati putem online aplikacija, što suvremene naravno mogućnosti i pružaju. Upravo iz tog razloga vjerujem da će u konačnici doći do smanjenja broja taksi stajališta. Vidjet ćemo efekt koji će se dogoditi novom zakonu o cestovnom prometu. Mi pretpostavljamo da će to biti negativan efekt. Mišljenja prijevoznika o ovakvim najavama su podijeljena. Mišljenja sam da treba napraviti neku novu regulativu za autotaksi prijevoza, pošto grad Dubrovnik sad ima novi odjel za promet i prometni stručnjaci vjerovatno će napraviti jedan dobar prijedlog za auto, taksi, prijevoz. Pa ja u principu ne bih želio govoriti o ljudima koji nisu tu. Dakle, mi jučer nismo uopće bili pozvani na taj sastanak na predstojećoj turističkoj sezoni. Dakle, ne bih uopće trošio energiju ni dao komentare na nešto tako, s obzirom da su to sve obične špekulacije koje nisu temeljene na činjenicama, a nas kao struku nije pitao niko za apsolutno ništa. Obzirom na to kako je tek početak sezone, a gužve već postaju nesnosne, činjenica je da se nešto podhitno mora učiniti. Život u povijesnoj jezgri grada posljednjih nekoliko godina postao je neizdrživ. Ništa bolja situacija nije ni na Pločama. Mirela Zijadić. Problema je mnogo, od manjka parking mjesta do nemogućnosti odlaska u pedijatrice. No to je samo dio problema koje muče prvenstveno stanovnike ulice u Stabor, ali i sve Pločane. Nemam gdje pokupiti svoju djecu jer me dole izbacuju. Nemam igralište na kojem će se moja djeca igrati jer ne znam kome se ovo igralište čuva. Park je u stanju kakvom ste vidjeli, užasnom. Iskrcajna zona je dole, autobusi su dole. I javni prijevoz i privatni autobusi, taksisti su dole, a gdje smo mi u toj priči? Sve bi to bilo i podnošljivo da kada vi kao roditelj ste prisiljeni jer nemate gdje stati, dakle, na dnu ulice od pedijatrice, dakle pored kafića Laure, dakle na tom tu potezu, vi se zaustavite jer vi morate negdje izaći iz tog auta, onda od siline taksista, drugih dakle prijevoznika, to maltene vas ne kamenuju dole na dnu ulice. Stanovnici Ploča smatraju kako je život na Pločama postao nepodnošljiv. Pa ima ih puno, prvenstveno je parking kojega smo u ulici, koja je recimo put od Bosanke i Hvalaske, izgubili smo ga nakon toliko godina što stanovali samo tamo parkirali. Onda igralište, onda iskrcavanje gostiju, autobusne stanice. U zadnjih
a ona je nekih 5-6 godina kvaliteta života na Pločama se užasno srozila. Do župana danas nismo uspjeli doći, tako da pitanje igrališta i dalje ostaje visiti u zraku. Gradonačelnika smo priupitali zbog čega roditelji koji odlaze u pedijatrice nemaju osigurano parking mjesto, pored tolikih taksi stajališta i stajališta za autobuse. Dakle, osigurat će se dva parking mjesta. Ja sam razgovarao s predstavnicom udruge Mama iz Dubrovnika, gospođom Dita Lipanović, kako bi osigurali dva mjesta koja bi bila ukrcajna i iskrcajna za ostaviti dijete, odvesti dijete, za nešto na brzinu odraditi. To ćemo napraviti na Pločama, međutim opet je tu sve ovisi o savjesti vozača i onih koji će koristiti uslugu. Koliko često se uređuje park u ulici u Stabor koji se nalazi u A zoni? Taj park je isto u redovnom održavanju vrtlara i nalazi se u A zoni, tako da naši ljudi tamo svakodnevno obilaze. Imamo problem sa nekim nesavjesnim djelatnicima koji radi dole na dostavi robe, ali pokušavamo sve to uskladiti i urediti što je bolje moguće. Jel? Promjene u gradskom vijeću. Umjesto Nikoline Soko zasjest će Ivan Maslač, poznatiji kao brat supruge premijera Andreja Plenkovića. Informaciju nam je potvrdio i predsjednik gradskog vijeća Marko Potrebica. Gospar Maslač je izabran na listi Hrvatske demokratske zajednice na 8. mjestu zbog nespojivosti funkcija. Svoj mandat je stavio u mirovanje. Sad kad je promijenio posao, kad više nije zaposlenik grada Dubrovnika, ima svoje zakonsko pravo i aktivirao je mandat koji će stupiti u 8 dana od dana podnošenja zahtjeva koji je bio paramise prije koji dan. I ove će se godine u organizaciji grada Dubrovnika i turističke zajednice održati tradicionalni sajam cvijeća. Više donosimo u kratkom informativnom bloku vijesti. Uskoro započinje tradicionalna manifestacija Dubrovnik Festivine, u sklopu koje će se održati i popularni vinski festival ili vinska setemana. Ovaj događaj prepoznali su brojni dubrovački ugostitelji i hotelijeri, te su se uključili u program tijekom kojeg će se gostima nuditi autentični meni i odabrana vina. Svi objekti koji sudjeluju bit će označeni posebno dizajniranom oznakom i posjetiteljima će nuditi najfinije delicije dubrovačkog kraja uz vrhunska vina Dubrovačko-neretvanske županije. U čitaonici Narodne knjižnice Grad u utorak 17. travnja održat će se predstavljanje knjige Paula O'Grady-a Moj brod je Hrvatska. Kako i što znači živjeti u Hrvatskoj iz perspektive jednog Irca moći će doznati svi oni koji u utorak budu na predstavljanju knjige u kojoj autor ukazuje zašto je prije 15 godina došao i ostao u Hrvatskoj. U subotu 14. travnja u parku Luja Šoletića u Gružu u organizaciji Turističke zajednice grada i grada Dubrovnika održat će se tradicionalni sajam i prodaja cvijeća. I ove će godine na sajmu sudjelovati brojni proizvođači i OPG-ovi, a sadnice i cvijeće moći će se kupiti po prigodnim cijenama. Cilj ovakvog događanja je uljepšati džardine, balkone i okućnice kako bi grad bio ljepši. Sajam će se održati od 7.30 do 16 sati. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite od 21.35 pogledati emisiju iz arhiva Dubrovačke televizije San ljetne noći. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Zelenih površina u gradu Dubrovniku nema mnogo, a one preostale su zapuštene. Naša ekipa prošetala je parkom Baltazara Bogišića i provjerila u kakvom je stanju. Nalazimo se na mjestu gdje su se nekoć Dubrovčani okupljali, djeca igrala, a zaljubljeni parovi izmjenjivali nježnosti. Danas ovom parku, Bogišićevom parku, treba pothitno uređenje. Bogišićev park je dubrovačka krajobrazna baština, te je otvoren davne 1913. godine. Bogišićev park bi trebao biti simbol hortikulturne baštine grada Dubrovnika i grad Dubrovnik, pa i moja stranka Hrvatska demokratska zajednica, moraju uspostaviti sustavni način brige o zelenim površinama grada Dubrovnika. Iako na prvi pogled ne izgleda kao da mu nešto nedostaje, ipak nedostaje puno toga. Bogišićev park treba redovito polijevati, to je pod broj 1, mnoge biljke su usahle i treba obnavljati hortikulturno, zasaditi nova stabla, redovito čistiti šetnjice, obnoviti klupice. Mi moramo početi parkove doživljavati na jednaki način kao jedan luksus koji ovaj grad ima, koji ne smijemo zaboraviti i moramo njegovati. Park je važan osim za ljudski svijet i djecu i razvitak djece, važan je i za životinski svijet. U parku egzistiraju
bubice, bumbari, pčele. To može zvučati smiješno, ali to je ono što čini našu prirodu zdravom. Park se pak redovno održava. Park Baltazara Bogišića inače u redovnom održavanju vrtlara, a to uređivanje se odnosi na orezivanje, čišćenje te košnju. Park je dotrajao i on zahtjeva rekonstrukciju. U principu dosta je u sličnoj situaciji kao park Gradac. Znači ono što bi trebalo u prvu ruku napraviti jeste valorizacija zelenila koju je u tom parku, zatim napraviti geodetski snimak parka, te nakon toga projekt krajobraznog uređenja. Rekonstrukcija zahtjeva veća sredstva i bila bi u određenim intervalima, no moguća je. Jeste, mi smo već imali neke zahtjeve prema gradu Dubrovnik, odnosno stavljali smo u plan, u neki dugogodišnji plan kroz ove možda 2-3 godine rekonstrukciju i tog parka kao prioriteta u uređenju inače parkova u gradu Dubrovniku, prije svega park Gradac, a nakon toga Bogišić. Trebali bi početi voditi veću brigu o zelenim površinama, a manje o turistima i ugostiteljima, jer ako ovako nastavimo, za par godina ih više neće ni biti. Gradska uprava optimistično je krenula u pripreme za novu sezonu. Tim povodom gradonačelnik i pročelnici održali su sastanak s brojnim ugostiteljima. Detalje donosi Julija Mačinković. U Velikoj vijećnici održan je sastanak gradske uprave s ugostiteljima. Zahvaljujem se i predstavnicima ugostiteljskog sektora, dakle i ceha ugostitelja i Hrvatskoj gospodarskoj komori i predstavnicima obrtnika koji su inzistirali da do ovakvog jednog sastanka dođe. Ne zato da bi se mi nešto optuživali, nadmudrivali i gledali sa prijekorom ili prezirom, nego upravo suprotno. Turizam u Dubrovniku većinom je koncentriran na područje povijesne jezgre. Veliki problem je svakako kanalizacija. Nije da mi u vodovodu nismo upozoravali na situaciju, ali jednostavno taj zahvat je bio dosta kompleksan, tražio je i dosta financijskih sredstava i stručnosti da se u to uđe i hrabrosti na kraju. Nakon prezentacija razvila se i rasprava. Upad temelje akata koje je donijelo gradsko vijeće. Ne postoji diskrecijsko pravo moje ili gradonačelnika ili bilo koga. A odnos između ugostitelja i gradonačelnika sve je bolji. Franković inzistira na partnerstvu, a nadolazeća sezona pokazat će kako će se taj odnos razviti. U svakom se. Dubrovačka biskupija iznajmljuje 7 poslovnih prostora, pristiglo je 49 prijava. Suzi Sokol. Posebno povjerenstvo razmotrilo je pristigle ponude i izabralo najpovoljnije. Temeljem pristiglih prijava, vodeći se računa ne samo o nekakvoj financijskoj koristi, iako je to važan dio trenutno za biskupiju, budući da se nalazimo u situaciji gdje moramo nekako stabilizirati našu likvidnost, ali s druge strane vodili smo se dosta računa i s tim koju ponudu netko nudi. Nažalost, to i nije bilo najčešće previše kreativno, uglavnom su to bile neke uobičajene djelatnosti koje su u gradu, ali evo, to su bili neki osnovni kriteriji kojima se naše jedno interno tijelo tada vodilo u odabiru sljedećeg zakupoprimca. Zanimljiv je prostor kuhinje u zgradi biskupijskog sjemeništa gdje je ujedno i klasična gimnazija. Naime, već godinama roditelji postavljaju pitanja o mogućnosti prehrane za učenike koji tu zbog obveza borave cijeli dan. Nama je isto tako važno da ta cijena bude prihvatljiva. Mi smo cijelo vrijeme razgovarali o nekakvih 25 kuna maksimalno, gdje bi taj topli obrok dnevno učenici se mogli ranije predbilježiti i onda na taj način olakšati sebi te cjelodnevne boravke u gradu. Za ovaj prostor pristiglo je nekoliko ponuda, no situaciju otežava vremensko ograničenje zakupa na 2 godine, za što postoji jako dobar i opravdan razlog. Cijeli kompleks sadašnjeg sjemeništa, uključujući i školu i praktički cijelu zgradu, namjeravamo sad ući u proces obnove. Nama je vrlo intenzivno radimo na aplikaciji na europske fondove vezano baš za sam kompleks sjemeništa, gdje nam je ideja da se cijela zgrada renovira, da se sama škola podigne jedan standard i prostora i mogućnosti nastave, ali isto tako da se te prostorije druge koje su unutar sjemeništa stave u funkciju. Projekt je zamišljen kao internat ili đački dom za što je zgrada izvorno i služila. Želja biskupije je da u budućnosti ovaj prostor zaživi kao obrazovni centar. Trenutno su u tijeku završni pregovori s mogućim zakupcem, a kroz 2 tjedna očekuje se i potpisivanje ugovora.
Nakon duge i teške bolesti, jutros je preminuo bivši predsjednik vaterpolskog kluba Jug, Ivica Rustan. Funkciju predsjednika kluba obnašao je od 2003. a u svom mandatu koji je trajao do 2007. s Jugom je postigao uspjehe koji su zlatnim slovima upisani u povijest kluba. Pratili ste Dnevnik. Do sutra, ugodan ostatak dana.